Dobro večer, dragi gledaoci. Moje ime je Dario Novalić, a ovo je, kao što znate, Viva Festival, festival turističkog filma. Ja sam po zanimanju novinar, vodim magazin Star BiH i predsjednik sam Fidžeta Bosne i Hercegovine u osnivanju. Moj zadatak je bio da pregledam filmove i odredim one koji su po mom mišljenju najbolji. Moram reći da je to svake godine prilično komplikovano, a ove godine je bilo i komplikovano i teško. Zato što smo gledali sve te ljepote svijeta pretočene u filmsku riječ, a većina nas nisu mogli nigdje iz ove zemlje, naravno zbog korone. No, međutim, to nije spriječilo organizatore festivala da ponovo naprave jedan dobar, kvalitetan festival. Želim sreću svim učesnicima, a nama, gledaocima, zadovoljstvo i malo uživanja u filmovima kada već ne možemo nigdje putovati. Doviđenja!